Poštovani gledatelji, pred nama je novo izdanje emisije Hronika sana. Dobrodošli. Osnovne škole u Sanskom mostu dobile su danas donaciju u vidu udžbenika za nastavu, a pomenuta donacija je realizirana u sklopu projekta kojim je za školske ustanove u Bosni i Hercegovini, zahvaćene poplavama, ukupno obezbeđeno 23.650 udžbenika. Udžbenike su osigurali Obrazovni centar za demokratiju i ljudska prava Civitas uz podršku i saradnju Ureda za odnose sa javnošću Američke ambasade u Bosni i Hercegovini. U cilju realizacije ovoga projekta obezbeđeno je 70.000 maraka, a udžbenici na tri jezika biće upućeni u 300 srednjih i 600 osnovnih škola u cijeloj zemlji. Za škole u Unsko-Sanskom kantonu biće donirano ukupno 1300 udžbenika. Civitas u saradnji sa Uredom za odnose sa javnošću Američke ambasade u Sarajevu ove školske godine osigurao više od 70.000 konvertibilnih maraka za donaciju udžbenika osnovnim i srednjim školama. Ukupan broj doniranih udžbenika iznosi 23.650 udžbenika za osnovnu, srednju školu i didaktičko-metodičkog materijala za nastavnike. 1300 učenih udžbenika biće donirano u Unsko-Sanskom kantonu, danas u Sanskom mostu, a donaciju će primiti predstavnici Ministarstva obrazovanja Unsko-Sanskog kantona. U prvoj sanskoj školi je danas povodom realizacije pomenute donacije priređena priredba učenika, a direktor prve sanske škole Asmir Karabeg istakao je važnost ove donacije. Pa u Sanskom mostu konkretno ide svim školama, znači sve škole na području Sanskog mosta i osnovno i srednje dobit će po nekoliko primjeraka koje će biti arhivirane, znači u školskim bibliotekama. Uvažavajući lošu socioekonomsku situaciju u Bosni i Hercegovini, Civitas i Američka ambasada u Sarajevu još od uvođenja predmeta građansko obrazovanje u osnovne i srednje škole donirali su preko milion udžbenika kako bi svaki učenik dobio besplatan primjerak iz kojeg uči i priprema nastavu. Zbog teške ekonomske krize, broj korisnika jedine javne kuhinje u Sanskom mostu, koja funkcionira u sklopu nevladine organizacije Feniks, neprestano se povećava. Prema riječima Emila Hotića, koji rukovodi radom ove ustanove, povećan broj korisnika direktna je posljedica sve težeg socijalnog položaja velikog broja građana. Trenutno se na evidenciji nalazi oko 150 korisnika usluga ove javne kuhinje, dok je planom rada predviđena priprema oko 100 obroka. Svakodnevno se vrši distribucija 150 toplih obroka, od kojih 54 dostavljamo na kućnu adresu licima koja su daleko ili ne mogu doći, su bolesni, vezani, zaposleni, previše udaljeni od centra Feniks. Ima dana u sedmici kada kuhinja mora distribuirati i preko 150 obroka, jer nam se često dešava da dođu ljudi koji nisu registrovani korisnici javne kuhinje, ali ljudi kažu ja sam gladan, dajte mi, i onda moramo preuzeti takve ljude. Bez obzira što nije registrovan, mi ga nećemo vratiti, gledamo da mu se izađe u susret, da mu se pruži ta vrsta usluge. Trenutno je 150 registrovanih korisnika i u narednom periodu, to jest u zimskom periodu, mi očekujemo i porast broja korisnika. Većina materijalnih troškova se, prema njegovim riječima, pokriva samofinansiranjem te donacijama iz inostranstva. U narednom periodu predviđamo povećanje broja korisnika i ukoliko ne budemo imali podršku, nećemo uspjeti da pomognemo svima, kaže Hotić. Ja moram ovom prilikom pozdraviti sve naše prijatelje, donatore, naročito sugrađane naše, koji nas cijelo vrijeme prate i podržavaju sve naše akcije i uvijek se odazivaju na naše apele, pa i mimo toga dođu i kažu voljan sam da pomognem, sreman sam da pomognem. Ja im se od srca zahvaljujem na razumijevanju i na povjerenju koje nam poklanjaju, kako njima, tako i našim zemljacima u inostranstvu i svim ostalim dobrim ljudima koji podržavaju rad javne kuhinje. U proteklom periodu, tokom bajramskih praznika, prikupljene su određene količine mesa koje će biti dostatne u narednih nekoliko mjeseci. Međutim, ova jedina javna kuhinja u Sanskom mostu očekuje pomoć od nadležnih institucija kako bi se predstojeći zimski mjeseci uspješno prebrodili. Poljoprivredno preduzeće Terosana i Sanskog mosta posljednjih godinu dana realizira projekat proizvodnje eteričnih ulja za potrebe tržišta. Prije nekoliko mjeseci uspješno je proširen njihov proizvodni asortiman.
Prema riječima direktorice Mirele Muhadžić, započelo je s proizvodnjom eteričnih ulja od jele, kantariona, mente i divljeg origana, a ovi proizvodi su već našli svoje mjesto na domaćem tržištu. Nedavno se počelo sa proizvodnjom ulja od bijelog bora i kleke. Sa proizvodnjom eteričnih ulja smo počeli prošle godine. Ove godine smo proširili asortiman svojih proizvoda na eterično ulje kleke, bijelog bora, također imamo i nove macerate od divljeg origana i smilja. Za potrebe proizvodnje eteričnih ulja koristi se ljekovito bilje, tako da je u okviru kooperantske proizvodnje zaposleno 20 žena s područja općine Sanski most i ona se bave proizvodnjom prije svega mente i kantariona. Pogon za proizvodnju i preradu bilja te sušara nalazi se u objektu čija je površina 350 kvadratnih metara. Inače, postrojenje za preradu eteričnih ulja obezbijeđeno je kroz donaciju koja je realizirana u sklopu programa zapošljavanja žena iz ruralnih sredina u oblasti poljoprivredne proizvodnje. Ovaj projekat je financijski podržan od strane Holandske organizacije te Razvojnog fonda Ujedinjenih nacija, a ukupna vrijednost donacije iznosila je 50.000 maraka. Trenutno naše proizvode plasiramo na domaćem tržištu. Naravno, planirali smo i izvoz. Potrebno je da uradimo još dodatne analize kako bismo mogli ostvariti plasman na inostranom tržištu. Ove godine smo također dobili i certifikat organska kontrola. Među prvim certificiranim proizvodima se nalazi eterično ulje jele, eterično ulje divljeg origana i eterično ulje kantariona. Projektom je bilo predviđeno, znači, da imamo 20 kooperanata koji za nas uzgajaju metvicu i matičnjak. Tako da smo i ove godine radili otkup bilja koje su uzgajali kooperanti, a također vršili smo otkup i sa moniklog bilja iz prirode, gdje imamo svoje registrovane sakupljače, jer nam organski certifikat sad zahtijeva da imamo, da svi naši sakupljači budu registrovani i da budu obučeni na koji način se ispravno sakuplja bilje kako ne bi došlo do narušavanja ekosistema. U međuvremenu, Terasana je uspješno okončala proceduru certifikacije svojih proizvoda koji su nedavno dobili značajan međunarodno priznanje da je riječ o potpuno organskim proizvodima. Zanimljivo je da su eterična ulja vrlo tražena na tržištu većih BiH gradova, dok vlasnici prodavnica i trgovačkih centara u Sanskom mostu još uvijek nisu pokazali dovoljno interesovanje za ove proizvode. Osim osvajanja domaćeg, u planu je i plasman proizvoda na strana tržišta, ističu u Terasani. U dvorištu je sada Budimlića i Sanskog mosta. Raste japanska jabuka, vrlo neobična i izuzetno rijetka voćka za naše podneblje. Budimlić kaže kako je sadnice ovog voća dobio prije 15 godina te je zasadio u neposrednoj blizini porodične kuće. Nisam očekivao da će se uspjeti udržati, plašio sam se da će zima uništiti, ali se voćka održala i iz godine u godinu daje sve više plodova, kaže Budimlić. Dodaje kako japanska jabuka raste na dalekom istoku i uspijeva u toplijim krajevima. Na našim prostorima uzgaja se u Hercegovini i Dalmaciji, gdje je poznata pod nazivom pomikaki. Drvo je izuzetno meko, ali svake godine rađa zato što je zaklonica. I ima izuzetno velikog ploda. Prošle godine kad su sve voćke dobro rodile, rodila i ona. Ove godine je rodila malo manje, ali su izuzetno krupni plodovi. Zasađena prije rata, to je moja matera meca. Sadla i otad ih imam. Kakvi su plodovi japanske jabuke? Izuzetno dobri. Za šta su dobri? Za želudac, za stomak, tako sam bar čuo od ostali koji iskoriste tu jabuku. Budimlići ističu kako nikada nisu preduzimali posebne mjere kako bi zaštitili voćku od hladnoće, te da je urod ove godine iznosio nekoliko kilograma. Plod japanske jabuke ima neobičan izgled, narandžaste boje i asocira na paradajz. Ukus ovog voća je također neobičan i podsjeća na marelicu, a zbog bogatstva vitaminima i aminokiselinama veoma je efikasan u liječenju bolesti probavnog sistema.
Njemačkom nogometnom prvenstvu dosta je nepoznanica. Kako o imenu kluba koji će prezimiti na čaru tabele, tako i o onim klubovima koji će proljeće i nastala takmičenja dočekati u opasnoj zoni. Narednog vikenda na rasporedu su utakmice 14. ujedno i pretposljednje kola prvog dijela šampionata Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine. Kao što se i očekivalo, jesenji dio prvenstva donio je dosta uzbuđenja, čime je potvrđeno da će se do samog kraja voditi neizvjesna i ogorčena borba kako za osvajanje prvog mjesta i ulazak u Premier ligu BiH, tako i za očuvanje prvoligaškog statusa. Dosadašnji dio prvoligaškog prvenstva protekao je sa velikim brojem neizvjesnih utakmica i sa dosta iznenađenja. Mali su pobjeđivali velike i mnogi klubovi su pobjedama ili neriješenim ishodima odnosili bodove sa gostujući terena. Tako je nakon 13 odigranih kola zamršena situacija kako u gornjem, tako i u donjem dijelu prvenstvene ljestvice. To govori o izjednačenosti lige gdje nema apsolutnih favorita. Dokaz je i bodovna razlika između prvog i drugog na tabeli koje dijeli jedan bod, a samo dva boda su između prvog i četvrtog mjesta. Posebno složena je situacija od sredine prema dnu prvenstvene ljestvice. Dakle, čak četiri kluba konkurišu da prezime na čelu tabele, a mnogo veći broj je onih koji će proljetni dio prvenstva dočekati u opasnoj zoni. Na prvom mjestu je Radnički sa 27 bodova, samo jedan bod manje ima drugoplasirano Goražde, a šanse za osvajanje titule jesenjeg prvaka imaju Treća budućnost i Četvrta mladost sa 25 bodova. Na petom mjestu je Bratstvo sa 23 boda, jedan bod manje imaju Šesti Gošk i Sedmi Metal Lig, dok je Rudar sa 21 bodom na osmom mjestu. Jedinstvo je sa 16 bodova na devetom mjestu, deseta je Turbina sa 15 bodova, a bod manje ima 11. Čapljina. Slijede 12. Gradina i 13. Podgrimešća po 12 bodova, na 14. mjestu je Branitelj sa 11 bodova, 15. Igman ima 9, te posljednji Oraš je samo 8 bodova. Dakle, svako novo kolo na prvoligaškim terenima nam donosi nove, uzbudljive i neizvjesne utakmice u kojima se očekuju velika iznenađenja. U 14. kolu se sastaju Metal Lig Gradina, Jedinstvo Budućnost, Igman Turbina, Radnički Gošk, Bratstvo Orašje, Mladost Čapljina, Goražde Rudar, dok Podgrimeč gostuje kod Branitelja u Mostaru. Iza nas je još jedno izdanje emisije Hronika Sana. Hvala za poklonjenu pažnju i budite sa nama za dva dana.